Ljudi što se događa? Zašto je projekt Hello eksplodirao? Projekt Hello koji je upravo otišao na svoj all time high rezultat, znači upravo ga je probio najveća cijena ikad dostignuta. Više o tome kratko u ovom videu, neću duljiti puno, zato jer u dubinu ovog projekta idemo i za 9 sati u live streamu, samo za članove kanala. Međutim ovdje za vas samo da skratimo, samo u kost, samo lagano. Ovdje kad sam objavio prije nekoliko dana video o ovome projektu kad sam ga predstavio svima vama, kad sam rekao zašto vjerujem u ovaj projekt, zašto mislim da je ideja vrhunska, zašto mislim da je to taj projekt koji će mi biti najbolji, najprofitabilniji projekt u, bul, u bulu koji treba doći kad god da dođe i tako dalje, od tog trenutka čak ste i vi svi u 54-55% profita vi koji ste tada ušli. I sada me mnogi pitaju, da li je kasno za ulazak, što da radimo, da li da kupujemo, da li ćeš ti prodat, kako ćeš postaviti jako puno pitanja jako puno odgovora koje treba dati na sva ta pitanja i s tim ćemo se baviti u devet večeras međutim, za sve one koji su možda propustili onaj live stream koji je trajao dva sata ono, JBG, znate kako se kaže nekom je puno dva sata izdvojiti da bi istražio neki projekt za koji netko vjeruje da je vrhunski da je dobar, a, a, a nije mu problem 8 sati dnevno prodavati svog života šefu svaki dan, svaki tjedan i tako godinama. Nekada zaista treba posvetiti malo vremena istražiti neki projekt da bi vi odlučili da li ćete u njega uložiti novac. E sada, projekt Hello. Kako skratiti projekt koji sam mjesecima analizirao, projekt koji mi u dijelu kanala za članove pratimo dva mjeseca i par tjedana? Od trenutka kad smo ga pronašli 0.016 je bila cijena kad je video izašao, mo, moji članovi su sada na x nekoliko, x nekoliko u opasnim su profitima. Međutim, da li je sad kasno za ulazak? Jako zanimljivo pitanje. By the way, trenutno najbolja cijena najbolja ponuda, najbolji fee, najbolji withdraw fee, apsolutno u ovom trenutku isključivo Max C mjenjašnica ima najbolje uvjete za ulazak u projekt Hello, pa koga zanima, ili ako je neko već unutra pa ga zanima da prebaci svoje tokene na neku mjenjačnicu gdje ima povoljnije uvjete i tako dalje, svakako Max C, stavit ću vam link dolje od Max C mjenjašnice ako netko možda želi napraviti account. E sad ovako, projekt Hello ukratko, ukratko, ukratko. Minuticu dvije da ponovimo gradivo za one koji su propustili onaj važan video koji je trajao dva sata za njih previše. Ajmo sad u... Umi... Ja, kako gledamo ovo, kako divlja ovaj... Divlja cijena, znači noge mi se tresu. Uglavnom, znate što? Ovako. Shark Tank show, jedan od najpoznatijih showa u Americi godinama najgledaniji i tako dalje. Imali smo X faktor, imali smo traži zvijezdu ovu, traži zvijezdu onu. Mnogo u svijetu showa je eksplodiralo, svi su bili gledani. Ova ekipa je napravila najbrutalniji kripto show i nazvali su ga Killer Whale, ekipa gdje će četiri kita iz kripto svijeta stajati u žiriju i njima dolaze kreatori novih projekata prezentiraju svoje projekte i oni ocjenjuju u LA -u, u tom studiju koji projekt je dobar, koji projekt nije dobar. Sklopili su ugovore sa Sony Music, sklopili su ugovore sa Universal Music imaju prava na korištenje najbolje svjetske glazbe u tom studiju, u toj produkciji. Idemo dalje. To im nije bilo dosta, pa su nam rekli ok, lansirat ćemo još jednu emisiju, napravit ćemo emisiju gdje će voditelj te emisije putovati po cijelom svijetu i raditi emisije sa kripto milijarderima, milijunašima, kako su oni uspjeli, koje su njihove životne priče i tako dalje. Emisiju su nazvali Crypto Cribs i voditelj te emisije biti će sin od Snoop Doga. Brutalno znači. Te dvije, Killer Whale Show i Crypto Crips emisija će se prikazivati na aplikaciji koja se zove Hello TV. Aplikacija Hello TV vjerojatno se lansira u petom mjesecu, početkom šestog mjeseca i na toj aplikaciji će se prikazivati ove dvije emisije redovno. Ljudi koji žele gledati te emisije morat će kupiti Hello Token i sa Hello Tokenom platiti gledanje. Znači, token ima utility. Povrh toga, ova ekipa je napravila dvije igrice. Posljednja, Play to Earn igrica, prošli tjedan lansirana na na App Store, na Android telefone i tako dalje. Ušli su u NFT priču, znači Hello Labs Studio, grade studio koji je brutalna priča, brutalna opcija, brutalna za sve one koji žele neki projekt nanjušiti prije vremena, prije svih, prije nego što je postao globalan. U ovom trenutku market cap, pogledat ću koliki je, mislim da nije veliki, u ovom trenutku market cap znači 30 miliona dolara. 30 milijuna dolara market cap na samim početcima. Projekt za koji mnogi govore da bi mogao ući u sljedećem bulu u top 100 projekata. Ja osobno ne znam, neću govoriti svoje pro Evo ga opet ide i na 0057. Ja osobno neću govoriti svoje projekcije, neću govoriti svoja očekivanja. To ipak za za 9 sati, to ipak za moje članove, to ipak u to nećemo ulaziti. Očekuju se mnoge vijesti. Projekt nije na velikim minjažnicama još. Projekt nije doživio svoj mainstream. Mnoge stvari analiziramo i jednostavno čvrsto vjerujem da bi ovaj projekt mogao biti zaista jedna jedna brutalica i evo ovdje sam u ovom kratkom videu kao najava za večeras. Imamo u 7 sati ne ne u sedam večeras u 8. Imamo u 8 sati public live stream sa najnovim kripto tako da ispratite i to. U 9 sati će biti više govora o ovoj temi što se događa, što smo iskopali, što spremaju, koje su novosti. Brutalna, brutalna priča. Tako da od srca želim iskoristiti priliku ovo nedjeljno popodne da čestitam, da čestitam svima vama koji ste više od 2 mjeseca u ovom projektu koji ste ostali strpljivi, strpljivi, strpljivi. Ulazili smo u dubinu priče od A do Ž, pratili smo svaki segment, trošili smo sate, danima, bez odmora, znači preko 70 i nešto dana, svaki dan nekoliko sati analize samo ovog projekta. I čestitke svima koji su sve to istrpili, čestitke svima koji sada broje opaku lovu, mnogi su ušli sa velikim iznosima, mnogi su sa velikim iznosima sada u plusu i mnogi će već sada donositi odluke da li je vrijeme za prodaju. I zato nekome je puno sat vremena posvetiti istraživanju, mi smo ovo kopali, rovarili mjesecima i čestitka svima vama koji ste u opakoj lovi, u devet se večeras vidimo, a za sve druge koji sad trebaju donijeti odluku da li je kasno, da li nije kasno za ovaj projekt, ipak ćete morati sami donijeti te odluke ljudi. Znate, ovaj projekt je ušlo još manje, još uvijek manje od 10.000 ljudi, znate. Manje od deset tisuća ljudi još uvijek unutra, o ovom projektu ne zna nitko ništa i još jedna važna stvar, to smo zaboravili kad smo tamo spominjali, sudci, sudci u tom Killer Whale show biti će braća Altcoin Daily, samo oni kombinirano na Twitteru i YouTubeu imaju 2,5 i miliona pratitelja, jedni od najcjenjenijih ljudi u kripto svijetu tu se može očekivati strašan marketing kasnije strašan ulazak unutra novih investitora projektima svakako jedan potencijal ali ništa od ovog nemojte shvatiti kao financijski ili kao kripto savjet već kao samo moje mišljenje i video s kojim želim podijeliti oduševljenje sa svim svojim članovima da im se zahvali na povjerenju koje su mi dali i da im čestitam na opakim profitima